Jedan podatak, 27.7.2023. nitko od medija to nije popratio, na stranicama Državnog zavoda za statistiku objavljeni podaci, pazite kad objavljuju podatke, kad vrlo vjerojatno nitko to ne prati, 27.7. u 2022. godini je iz Hrvatske iselilo 46.000 većinski, znači negdje oko 80%, čak i više, hrvatskih državljana. Znači, uglavnom su Hrvati otišli, dakle, iz Hrvatske. A uselilo je 56.000 većinom stranaca. Hrvatska se, ja ne znam jesmo li toga svjesni, nepovratno mijenja pred našim očima. Grad Zagreb se nepovratno mijenja pred našim očima. Ja nisam čovjek koji smatra da je netko iz Nepala ili Indije manje vrijedan od Hrvata. Kao čovjek ima isto ljudsko dostojanstvo i jednako je vrijedan. Ali ja želim Hrvatsku u kojoj se govori hrvatskim jezikom, u kojoj se živi hrvatski identitet, u kojem se voli hrvatska reprezentacija, Hrvatsku kakvu smo svi navikli gledati. Ona se pred našim očima mijenja, događa nam se demografski slom i nemojmo se zavaravati. Vidimo što se događa u velikim metropolama Europe, da postoje kvartovi u koji ni policija ne može ući. To će doći i kod nas, a doći će zbog ovakve politike. Dakle, moj, kao hrvatskog političara, moj interes, ja poštujem i Nepalca i Indijica, ali moj cilj je brinuti o interesima hrvatskog građanina, ne hrvatskog građanina, a iselili su hrvatski građani, a dolaze stranci u Hrvatsku. Isto kao što može se neko ljutiti ili ne, meni je najviše stalo do moje supruge i do moje djevojčice, a onda do ostalih hrvatskih građana. Tako mi je kao hrvatskom političaru stalo do svakog čovjeka na ovom svijetu, ali mi je prvenstveno stalo i moje da se borim za interese hrvatskih ljudi, Hrvatica, Hrvata i svih hrvatskih građana. I mi ćemo o ovome govoriti, koliko god to nekome ne odgovaralo. Dakle, ja želim da Hrvatska sačuva i svoj identitet, da u Hrvatskoj opstanu Hrvati, da Hrvatska bude većinski država hrvatskog naroda. Zašto da ne adresirate ovaj problem na pravu adresu? Nužna je strana radna snaga. Ne bi li sam da država trebala malo pozabaviti integracijom, uključivanjem ljudi u Hrvatsku? Ne, nužna je radna snaga zato što smo sve učinili korupcijom, niskim plaćama, da Hrvate otjeramo iz Hrvatske. Dakle, to treba reći i da sam ja na poziciji kao hrvatski premijer, od prvog dana bi krenula snažna kampanja, dakle, da se pošalje poruka da se stvari u Hrvatskoj mijenjaju i oko borbe protiv korupcije i oko uvjeta u Hrvatskoj, da jedan dio ljudi koji su otišli, pa i naše dijaspore kojoj je Hrvatska lijepa, da se prvenstveno oni vrate. A pametna migracijska politika se vodi tako da gledaš ko će ti doći u zemlju i kako će se ta integrirati u društvo. Pa bi se onda nakon naše emigracije, ove koja je otišla nedavno, ali one koja je otišla prije, orijentirao na primjer na Ukrajinu, na ljude koji su dio evropske kulture, koji će se lakše integrirati u društvo, jer integracija košta. Znači, integracija košta, toga morate biti svjesni, dakle, svi hrvatski građani. I tako bih vodio politiku, odnosno tako ću voditi politiku kada MOST preuzme odgovornost za Hrvatsku.